Budite se po noći 3-4 puta, morate ići mokriti i onda isprekidate svoj san i kada dođe već jutro, imate možda tek par sati kvalitetnog sna, osjećate se umorno, bez snage, bez energije. U današnjoj emisiji ću vam pomoći kako da riješite ovaj problem na prirodan način. Mnogi ljudi nakon 50. godine vjeruju da je to potpuno normalan dio starenja i muškarci odmah pomisle da je uzrok povećana prostata, dok žene često vjeruju da su problem menopauza, slabost mišića zdjelice ili preosjetljiv mokraćni mjehur. Međutim, kod velikog broja osoba pravi se problem, a tamo uopće nije problem. Prije svega, ono što želimo reći, problem nije u mokraćnom mjehuru. Jer mjehur je samo spremnik, on se tijekom noći puni tekućinom koju proizvode bubrezi. Zato pravo pitanje nije zašto vas mjehur budi, nego zašto vaši bubrezi upravo tijekom noći proizvode toliko mokraće. Moje ime je Mario, ja sam europski medicinski stručnjak koji zadnjih 26 godina radi sa pacijentima danas iz cijeloga svijeta. Jedan mojih uskih specijalnosti je upravo liječenje problema sa mokraćnim mjehurom, a danas ću vam dati jedan trik koji će vas izvanredno pomoći. Zašto zdravo tijelo tijekom noći proizvodi manje mokraće? Tijekom noći mozak normalno proizvodi antidiuretski hormon poznat kao vazopresin i njegova je uloga poslati bubrezima poruku da tijekom spavanja smanje proizvodnju mokraće, povećavaju njezinu koncentraciju i sačuvaju tekućinu u tijelu. Upravo taj mehanizam zdravoj osobi omogućuje da spava 7 i 8 sati bez prekida. I kada ta sustav ne radi pravilno, osoba se počinje buditi ranije radi mokrenja. I ovo stanje se naziva nokturija. Problem nije samo u odlasku na zahod, jer svako buđenje prekida duboke faze sna i tada se može ubrzati rad srca, povisiti krvni tlak i smanjiti vrijeme koje tijelo koristi za oporavak mozga, živčanog sustava i srsta. Zato učestalo noćno mokrenje ne treba automatski prihvatiti kao normalno stanje starenja, jer vam želim reći, moji dragi gledatelji, mi kada uspijemo shvatiti glavni uzrok noćnog mokrenja, mi to uvijek možemo riješiti sa zdravom prehranom i prirodnim lijekovima. I sa današnjom jednom informacijom koja će vam značajno pomoći. A rekao sam, ovo je specijalna situacija vezano za osobe nakon 50. godine života. 3 glavna oblika učestalog mokrenja. Prvi oblik je povećanja proizvodnja mokraće tijekom cijeloga dana i noći. I osoba često mokri i danju i noću, a količina mokraće svaki put je velika. Uzrok može biti prekomjerno uzimanje tekućine, povišen šećer u krvi, dijabetes ili hormonalni poremeći. Drugi oblik je noćna poliurija, jer tijekom dana osoba mokri normalno, možda svaka 4 ili 5 sati, međutim čim legne počinje stvarati velike količine mokraće i odrazi na zahod 3 do 4 puta. I upravo ovaj oblik je vrlo čest nakon 50. do 60. godine života. I treći oblik je problem kapaciteta mokraćnog mjehara. Osoba često nagle i snažne nagone ima da ode na zahod, a izađe samo mala količina mokraće. U tom slučaju mogući uzroci uključuju povećanu prostatu, preaktivan mjehur, infekciju, kamence ili poremećaj živčane kontrole. Važno je razlikovati koji tip mokrenja imate, specijalno noćnog mokrenja, i to vam je nekakva startna pozicija. I zato tu ključnu ulogu igraju vrhunski medicinski stručnjaci koji mogu detaljno reći što je i da onda prema tome se počne liječiti, ali uvijek ne liječenje kemijskim lijekovima, ne liječenjem, ne znanjem što je nutricionizam i prirodni lijekovi, nego upravo suprotno. Ono što morate znati, kako tekućina iz nogu završava u mokraćnom mjehuru. Tijekom dana većinu vremena provodimo uspravno, stojeći ili sjedeći. I gravitacija povlači krv i tekućinu prema nogama i stopalima. I kada smo mlađi i fizički aktivni, mišići nogu djeluju poput pumpe i svakim korakom potiskuju krv kroz vene prema srcu, dok venski zalisci sprečavaju njezino vraćanje prema dolje. S godinama manjkom kretanja i kod slabije funkcije srca i vena ovaj sustav može oslabjeti. I tekućina tada izlazi iz krvnih žila i nakuplja se u tkivu nogu. Možda navečer primijetite da vam čarape ostavljaju duboki trag na koži, dok su gležnjevi otečeni, ili da vam cipele su puno tješnje nego ujutro.
U nogama se tijekom dana može nakupiti značajna količina tekućine i kada navečer legnete, noge dolaze u istu razinu sa srcem i bubrezima. Gravitacija više ne zadržava tekućinu u donjim dijelovima tijela, te se tekućina počinje vraćati u krvotok, dolazi do srca i povećava količinu krvi koju srce mora obraditi. Srce tada otpušta hormone koji bubrezima šalju poruku da izbace višak vode i natrija. I bubrezi počinju ubrzano stvarati mokraću, mjehur se puni i nakon sat ili dva morate ustati. Ta tekućina nije došla iz večernje čaše vode, tijekom dana bila je pohranjena u vašim nogovima. Ako ovo niste shvatili, vratite se još 1 minutu, 2 unatrag, pa ćete vidjeti što je jedan od glavnih razloga zašto imate oteklene nogu. I što sad, moji dragi gledatelji, mi moramo gledati kako da tu tekućinu koja se nama nakupila tijekom cijeloga dana i stoji u našim nogama, počete jednostavno izbacivati, ali prije spavanja. I evo vam je jako bitna informacija. Hrana koja vas može buditi tijekom noći. Prvi veliki problem je skrivena sol. Jer većina ljudi misli da sol dolazi samo iz soljenke, međutim velike količine natrija se nalaze u siru, salamama, kobasicama, suhomesnatnim proizvodima, konzerviranoj hrani, umacima, majonezi, kruhu ili gotovim jelima. I kada navečer pojedete slanu hranu, tijelo zadržava vodu kako bi razrijedilo višak natrija, a kasnije tijekom noći bubrezi moraju izbaciti taj natrij, a voda ga prati. Dakle, imate problema sa večerom koju konzumirate. Samo je dalje nastavite jesti visoko prerađenu hranu koja je krcata solju i onda još sve to nadogradite sa velikom količinom šećera 2-3 sata prije spavanja i budite sigurni da će vaša katastrofa sa mokraćim mjehurom biti daleko veća. Dakle, sva ova hrana koju mi danas konzumiramo je krcata solju, šećerima, konzervansima, umjetnim bojevima, stotinama kemikalija i to su industrije naprave za sve vas da možete masovno jesti tu užasno lošu hranu, a posljedica svega toga je abnormalan povećavanje bolesnih osoba diljem svijeta, a hrana je jedan od glavnih razloga, a isto tako problemi sa mokraćnim mjehurom. Evo vam najvažnija večernja metoda pomoći. Otprilike 1 do 1,5 sat prije spavanja lezite na kauč, krevet ili pod i podignite noge. Možete ih položiti na naslon kauča, nekoliko jastuka ili ih nasloniti na zid. Važno je da pete budu iznad razine srca i da vam taj položaj bude ugodan. Ostanite tako približno 15 do 20 minuta. U tom položaju gravitacija vam počinje pomagati. Tekućina koja se tijekom dana nakupila u vašim nogama počinje se vraćati u krvotok i bubrezi će tada početi izlučivati višak dok ste još budni. I nakon podizanja nogu pričekajte 30 minuta i odite na zahod neposredno prije spavanja. Cilj je da dio tekućine koji bi se inače vratio iz nogu u krvotok u 2 do 3 sata ujutro izlučite tijekom večeri. Jeste li ovo pokušali shvatiti, moji dragi gledatelji? Ovo je jedan od mojih trikova koje ja kažem mojim pacijentima što mogu jednostavno, besplatno sami sebi pomoći. Dakle, jednostavno morate sat i pol, 2 sata prije spavanja legnite na ravno i podignite noge prema gore. I dopustite 20 minuta, to može biti 30 minuta, da se sva ona tekućina koja je bila u nogama se počne restaurirati prema tijelu. Jer tijekom dana vam je gravitacija bila neprijatelj jer je kontinuirano tiskala tekućinu prema vašim nogama. I sad obrćete situaciju, jer kada legnete i dopustite par sati da se situacija počne stabilizirati kao prije samoga spavanja, onda ćete se početi buditi za 2 do 3 sata. Jeste shvatili, moji dragi gledatelji? Raspored uzimanja tekućine. Nemojte prestati piti vodu tijekom dana, jer pretjerano ograničavanje tekućine može dovesti do dehidracije, vrtoglavice, zatvora i stvaranja koncentrirane mokraće koja dodatno nadražuje mjehur. Umjesto toga većinu tekućine unesite tijekom prvog dijela dana, pijte vodu nakon buđenja, tijekom jutra ili uz ručak. Nakon kasnog popodneva smanjite količinu i pijte manje gutlje prema samoj žeći. Prevedeno znači ako vama treba recimo 2,5 litre vode, čiste filtrirane vode dnevno, onda ćete većinu toga popiti do 12 sati, 1-2 sata. Recimo 1,5 litre vode popijete do 12, 1-2 popodne, a u zadnjih 6 do 7 sati nemojte popiti više recimo 500 ml vode i to će vam naravno pomoći. I vam još jedna zadnja informacija, biti će vježbe za dijelično dno. Prije spavanja možete napraviti 20 pravilnih kontrakcija mišića s dijeličnog dna. Zamislite da pokušavate
zaustaviti ispuštanje plinova ili lagano povući područje između nogu, unutra i gore. Stisnite mišiće, zadržite 3 sekunde i zatim ih polako otpustite. Trbuh, bedra i stražnjica moraju ostati opušteni. Redovitim vježbanjem možete poboljšati kontrolu mokraćnog mjehura i smanjiti prehranu i pretjeranu osjetljivost kod nekih osoba koje stvara nagod nakon male količine mokraće. Dakle, to su lagane specijalne vježbice koje bi ja preporučio mojim pacijentima i vama dajem, evo, potpuno besplatnu informaciju da se možete sami pomoći. Noge na povišenom, lagane vježbe iz jeličnog dna, sve će vam pomoći da to napravite prije samoga spavanja. I kada to sve lijepo odradite, imate manju šansu se buditi 3, 4, 5, 6 puta naravno tijekom noći. I vam jedan krasan plan za večeras. Prvo provjerite ostaje li udubina nakon pritiska palcem na vašoj potkoljenici ili stopalu. Drugo, večeras izbjegavajte sir, salame, kobasice, slane grickalice, kolače, zaslađene napitke i alkohol. Treće, približite 1 sat prije spavanja, tako da podignete noge na 15 do 20 minuta. Četvrto, otiđite na zahod neposredno prije odlaska u krevet. Peto, napravite 20 pravilnih kontrakcija mišića zdjeličnog tla. I ovaj postupak ne može riješiti svaki uzrok noćnog mokrenja, ali ako se tijekom dana tekućine zadržavaju u vašim nogama i tijekom noći vače u krvotok, pomicanje tog procesa u ranije večernje sate može vam značajno pomoći. Međutim, sve ozbiljne situacije zovite Mariolab ordinaciju iz bilo koje kraje svijeta. Ja ću osobno napraviti za vas moj Mariolab program neprirodnog liječenja za vaše probleme vezani sa mokraćnim mjehorom ili učestalim noćnim mokrenjem i prvi puta ćete se u životu liječiti na potpuno prirodan i siguran način bez jedne nuspojave. Svi koji se još niste pretplatili na moj kanal, napravite ako smatrate da vam ovi video zapisi mogu pomoći, kao što radim zadnjih 7 godina sa mojim dragim pratiteljima. Evo vam još jedna bitna informacija, jedan od glavnih uzroka učestalog noćnog mokrenja, to ćete pogledati u ovom video zapisu pored mene. To je drugi video koji sam napravio nekad prije, pogledajte, educirajte se još više. Lijepi pozdrav!